Njih 24 kroz međunarodni projekt na kojem je partner udruga Sveti Antun iz Batrine upoznaće se s potencijalima Brodsko-posavske županije kojom su, kako smo mogli čuti, izuzetno oduševljeni. Sve članovi udruge Sveti Antun iz Batrine koji su se svojim radom dokazali i doprinijeli razvoju naše udruge, našeg sela i naše zajednice, tako da smo sa njima odlučili i sudjelovati u projektu ove međunarodne razmjene koja se već održava drugi puta. Ovaj puta smo mi domaćini, prošle godine smo bili u njemačkom gradu Pirmasensu. Mladi iz Francuske i Njemačke tijekom 9-dnevnog boravka ocijeli su u etno selu Stara Kapela, a domaćin su im članovi Batrinske udruge Sveti Antun koji su uzvratili gostoprimstvo. Naravno da nije kraj, to je tek u stvari početak projekta. Dakle, kao što je gospodin Brinza je rekao, sam projekat za njemačke i francuske partnere traje već punih 16 godina. Mi smo ove godine partneri projekta, da bi bili punopravni učesnici, trebamo odraditi još jednu razmjenu. Ta razmjena bi se trebala desiti iduće godine u Francuskoj, gdje bi mi onda stekli pravo da budemo nositelji projekta u idućim razmjenama. Grupa mladih tako će tijekom boravka u županiji sudjelovati u brojnim radionicama s naglaskom na volonterski rad i aktivno uključivanje u sve segmente društvenog života, međuetničku i međunacionalnu toleranciju. Srdečnu dobrodošlicu poželio im je i župan sa suradnicima, te ih upoznao sa svim važnim podacima o Brodsko-posavskoj županiji. Evo da smo već u samom pristupu iskoristili mnoge predpristupne fondove Europske unije i da smo puno ulagali u mlade i u turizam, pogotovo kontinentalni seoski turizam, i zato mi je drago da su oni u prvom selu hotelu u Hrvatskoj, a to je Stara Kapela. U organizaciji županijske turističke zajednice sudionici susreta mladih upoznali su se i sa gradom. Drago nam je da imamo goste iz dvije zapadnoevropske zemlje, iz Njemačke i Francuske. Oni se osjećaju ugodno u prvom hotelu, selu, difuzni hotel u Hrvatskoj, Stara Kapela. Kažu da im je fantastično, ja vjerujem jer je ambijent tamo savršen, noći su hladne, a danas je županija im domaćin po pitanju obilaska našeg, rekao bih, glavnog grada, naše županije u Slavonskom Brodu. Ići će sada u tvrđavu, vidjet će nešto od Living History, znači naše kovača gospodina Žamboka, i vidjet će proizvodnju tambura. Mladi iz Njemačke i Francuske u poslijepodnevnim satima, promičući ideju volonterizma na središnjem gradskom trgu, građanima su dijelili promidžbene brošure o Staroj Kapeli i pokušali im prenijeti svoja iskustva boravka na tom jedinstvenom i posebnom mjestu.